Poštovane kolegice i kolege, evo mene natrag. Nadam se da sam riješio ovaj jedan tehnički problem koji sam imao. Ispričavam se ako se to jako metalo u ovoj prvoj polovici. Ja nikad nisam sasvim siguran što je ovo što vi vidite isto što i ja. Pa onda ne znam koliko vam se zapravo trebam ispričavati, puno ili malo. Bilo kako bilo, sad ćemo nastaviti s predavanjima. Dakle, rekli smo da ćemo reći nešto malo preciznije, a s nekim od dijelova ćemo se onda i još detaljnije idući puta baviti. Dakle, vezano uz postupak kako korisnik izabire parametre u RSA kripto sustav. Dakle, rekli smo treba izabrati tajno dva velika prosta broja. Velika znači barem 100 znamenaka, danas bi možda savjet bio i 150, dakle je nekakva preporučena veličina. Slične veličine, dakle obično se traži da je jedan veći od drugoga za koju znamenku ili bit. E sad, kako to napraviti? Dakle, to je jedan problem o kojem ćemo i danas kratko reći, a više će riječi biti koji zabere taj izborni kolegij algoritmi i teoriji brojeva, o testiranju prostosti. Naime, zapravo tiče se o dva matematička problema koja su na izgled slične ili jednake težine. Jednake su težine, zašto da izgled tako? Zato što onako kako ih nekako školski rješavamo je zapravo na isti način. A dakle, to su dva problema. Jedan je već prije spomenuti problem faktorizacije. Dakle, nekako u sve ovo idemo s pretpostavkom da je teško faktorizirati velike broje. A sada, da bi uopće došli u situaciju da imamo išta za faktorizirati, trebamo tajno izabrati velike proste brojeve. Sad, kako u školi brojeve faktoriziramo? Pa dijelimo s 2, dijelimo s 3 i tako dalje, pa do n ili do korijen iz n, dok ne nađemo neki faktor. A kako testiramo je li veliki broj prost? Pa gledamo je li dijeli s 2, je li dijeli s 3 i tako dalje, pa do p ili do korijen iz p. I sad se nekako čini, ako je jedno teško, onda je i drugo teško. Odnosno, ako je ovo drugo lako, onda je možda i ono prvo lako. I tu se sad postavlja pitanje, može li to nekako bolje? Dakle, to je sasvim školski kako testiramo proste brojeve, a i kako faktoriziramo velike brojeve. Pitanje, može li nešto bolje? I u skriptu ćete naći, ima ponešto i o metodama faktorizacija i metodama testiranja prostosti, kažem, bit će na posebnom kolegiju više riječi o tome, mi ćemo nešto ubaciti iz skripta i u ovaj kolegij. Već danas, mislim da ćemo stići nešto ovo o prostim brojevima. Dakle, pokazuje se da je ipak moguće efikasno testirati vrlo velike brojeve, jesu li prosti ili nisu. Baš testirati. Dakle, test je nešto što razlikujem od dokaza. Dakle, ima situacija kad bi mi zapravo htjeli dokazati da je broj prost. No u kriptografiji je češća situacija gdje mi želimo vrlo brzo doći do brojeva koji su vrlo vjerojatno prosti. Ne treba nam dokaz. Prosti, već nekakva činjenica koja garantira da je vrlo velika vjerojatnost da su brojevi prosti. Zašto smo u kriptografiji s time zadovoljni? Pa u kriptografiji skoro ništa nije ono sa vjerojatnošću nula. Naime, ako se vratimo na prethodno poglavlje i ono što smo rekli da je advanced encryption standard dovoljno siguran. A kako? Pa ima 128 bitova. I sad vi mislite da je vaš ključ siguran, ko će ga otkriti? A imate recimo vidovitu susjedu i ona baca pismo glava ili kako već i pogodi vam prvi bit. Pa nijedna treba velika vidovitost. Prvi bit je ili 0 ili 1. 50% je da će vam pogoditi koji je prvi bit. Pa kad je krene, nastavi s drugim i s trećim i kolika je vjerojatnost da pogodi svih 128 bitova.
Pa kolika je da je, nije nula. Dakle, nekakav mali, mali broj, stvarno 2 na minus. Taj broj koji sam rekao je vrlo mala, je vjerojatno da će pogoditi, ali nije nula. I dakle, to ima onda treba nekako imati na pameti kad govorimo o drugim stvarima koji se pojave u kriptografiji, da vrlo rijetko zahtijevamo da je nešto baš s vjerojatnošću 100%. Dakle, ako postoji nekakva mala vjerojatnost greške, to će nas obično biti sasvim zadovoljavajuće. Tako i ovdje. Mi ćemo zadovoljni s time da dobijemo brojeve koji su takozvani industrijski prosti brojevi, dakle koji su vrlo vjerojatno prosti, a koliko vremena smo spremni utrošiti u to da se uvjerimo da su prosti, toliko kvalitetni će i biti. Ako nam je u redu da se potroši nekoliko dana, onda ćemo imati i dokaz da su prosti. Ako želimo u sekundi ili kraće imati takav prosti broj, dobit ćemo ga, ali postojat će neka mala vjerojatnost da nije prosti. No dobro, tu je vrlo važna činjenica da prostih brojeva ima puno. Dakle, teorija kaže ima ih beskonačno mnogo. Ali teorija kaže i preciznije od toga. Dakle, kaže do broja x prostih brojeva ima x kroz ln od x. Dakle, prosti brojevi su česti. I jedan način da nađemo prosti broj je da jednostavno generiramo nekakav slučajan broj i onda krenemo od njega nadalje dok ne nabasamo na prvi prosti broj. Dakle, te činjenice iz teorije brojeva nam kažu da ćemo vrlo brzo mi nabasati na prosti broj. Ono što još ne znamo, to je kako ćemo mi otkriti da je on baš prosti. O tome ćemo uskoro nešto reći. Nakon što smo to napravili, slijedi vrlo jednostavni korak. Dakle, brojeve treba pomnožiti, najprije ovako sa svim obično, da dobijemo n, a onda ovako malo modificirano, p minus 1 puta q minus 1, da dobijemo fi od n. Dakle, to se može naravno efikasno napraviti najobičnijim školskim množenjem, dobit ćemo, imamo efikasan način da to napravimo. Ako ima potrebe, postoji efikasniji način za množenje vrlo velikih broja. Potom biramo onaj eksponent za šifriranje e. O tome ima više načina i bit će govora idući puta ponešto i o tome kako, što se može preporučiti, kako ga izabrati, ali jedan je način mogući sasvim u redu da se na slučajan način izabere neki broj manji od fi od n i provjeri je li relativno prost sa fi od n. Dakle, slično kao prije, krenemo od jednog broja, ako on ne zadovoljava ovaj uvjet, krenemo sa sljedećim i pokazuje se da će se vrlo brzo naći broj sa takvim svojstvom. Nakon što smo e izabrali, moramo izračunati d. Mi to možemo jer mi znamo fi od n. Dakle, ovo ovdje je jedna linearna kongruencija za onog ko zna e i ko zna modul. Ovo je jedna nepoznanica i može ju se Euklidovim algoritmom izračunati. Bez ikakvih nekakvih poboljšanja i to se može efikasno napraviti, a može se postići i bolja složenost od ove koja ovdje piše. I nakon toga mi imamo svoj javni ključ n i e i trebamo ga staviti dostupnim svakome od koga očekujemo ili želimo dobiti poruku. Dakle, primjerice, tako da stavimo u neki javni direktorij. E sad, dakle, u kriptografiji uvijek imamo nekakav kompromis radi, dakle imamo nekoliko osoba uključenih u komunikaciju i želimo da ono što je namijenjeno nekima od njih bude efikasno, ono što je namijenjeno nekim drugima od njih bude teško pa i nemoguće. Dakle, ovdje bi htjeli da ono što Eva radi bude teško, ali da ono što Elis i Bob rade bude lako. A što Elis i Bob rade i onaj koji šifrira i onaj koji dešifrira modularno potenciraju. Dakle, računaju brojeve na neku potenciju, onda njihov ostatak pridjeljuju sa n. I da bi sve ovo funkcioniralo, te dvije operacije, zapravo jedna, samo zapisana s drugim brojevima, treba biti moguće efikasno obaviti. I sad se pitamo kako se to radi. Dakle, kako efikasno izračunati x na e modulo n, pa onda i y na d modulo n. To se može efikasno napraviti čak i za vrlo velike ulazne podatke metodom takozvanom kvadriraj i množi. Dakle, o čemu se radi? Radi se o tome da ovu potenciju e prikažemo u bazi 2. Dakle, ovi e0, e1 do es-1 su s znamenaka eksponenta e
I onda, kako metoda kaže, kvadrira i množi, znači prolazimo u petlji kroz sve ove znamenke, binarne znamenke broja E, u svakom koraku kvadriramo, dakle onu prethodnu vrijednost kvadriramo, a u ovisnosti od toga je li binarna znamenka jednaka 1 ili 0, onda množimo ili preskočimo taj korak množenja. Dakle, metoda je kvadrira i množi, ovdje imamo kvadriranje, a ovdje imamo množenje. U svakom koraku se kvadrira, a množi se u onim koracima koji odgovaraju eksponentu, odnosno ovoj binarnoj znamenci u eksponentu koja je jednaka 1, ako je binarna znamenka 0, onda taj korak preskočimo. Dakle, koliko sad tu imamo koraka, koraka ima koliko ima binarnih znamenaka, dakle to je otprilike logaritam od tog eksponenta, a u svakom koraku se radi jedno ili dva množenja, znači i to što se radi u jednom koraku se efikasno može napraviti. Dakle, ovaj algoritam spada u ono što se zove općenito polinomijalni, a polinomijalan je nekakvi sinonim za efikasne algoritme, dakle u kojima broj operacija je neki polinom u broju bitova ulaznih podataka. Dakle, broj bitova je otprilike logaritam, odnosno točnije logaritam po bazi 2 od ulaznih podataka. Dakle, ovo naše je nekakav primjer takvog efikasnog algoritma. Dakle, zaista se ovo može efikasno napraviti. Da li bi ja probao nešto tako efikasno napraviti? Sad moram podijeliti, sad nešto opet ne zbrljam. A ovo, kako se ovo izbriše? Vidjeti, ne znam baš. Sad da vidim. To. Zna sam prije kako se to napravi. Možda ovo. Znači, što se ja sad stija probati izračunati? Kako se ovim načinom računa x na 13? Znači, 13 prikažemo u bazi 2. To je 8 više 4 više 1. Dakle, u bazi 2 13 je 1, 1, 0, 1. I sad imamo dvije metode, zapravo jednake efikasnosti, jednu sam napisao u skripti, a druga je prikazana u onom prethodnom numeričkom primjeru. Dakle, jedan način za računanje x na 13 kaže da nekako čitamo s desna na lijevo, znači imamo ovu ovdje jedinicu x na prvu, pa je tu nula, znači nemamo x na kvadrat, ali x na kvadrat svejedno moramo izračunati kao međukorak. Ali ono što imamo je x na četvrtu, znači x na kvadrat pa na kvadrat, i u zadnjem koraku imamo x na osmu, koji je zapravo ovaj prethodno izračunati broj još jednom kvadriran. Znači ovaj broj koji smo već izračunali, ovako nešto, još jednom kvadriramo i sad imamo x na prvu, x na četvrtu i x na osmu, to je x na 13. Drugi način je da čitamo u obrnutom redoslijedu ove binarne znamenke. Složenost je ista. A ovako dobijemo kao x puta, pa x puta x na kvadrat, pa na kvadrat, pa na kvadrat. Pa ako sad tu pogledate, tu je x na treću, pa kvadriramo x na šestu, pa kvadriramo pa x na 12 i pomnožimo sa x, to je x na 13. Broj operacija u jednom i u drugom slučaju je isti, ovisno o nekakvim konkretnim situacijama, jedna ili druga može biti spretnija i zanimljivija za nekakvu, što bi se reklo, implementaciju. Idem se vratiti natrag na skriptu. Dakle, evo, to je što sam mislio u vezi toga reći. I sad možda da kriptoanalizu ostavimo za idući puta, a nešto kažemo kratko o testovima prostosti koje smo tu spomenuli, pa će onda i zadatak za vas biti vezan uz nešto, uz proste brojeve.
Dakle, postavlja se pitanje kako za vrlo veliki broj, broj od nekoliko stotina znamenaka, kakvi se javljaju u kriptografiji i u ovom RSA kriptosustava, vidjet ćemo i u skoro svim ostalima kriptosustavima s javnim ključem, to je nešto što je skoro svima zajedničko, da kreće se od jednog ili više velikih prostih brojeva, a velikih će značiti, kažem, nekoliko stotina znamenaka. Dakle, pitanje je kako ustanoviti je li taj broj prost ili ne, ako ne sa sigurnošću, ono sa vrlo velikom vjerojatnošću. Evo, i dakle, za to se koriste takozvani testovi prostosti, znači to su neki kriteriji koje ako N ne zadovolji, onda je sigurno složen. A ako ih zadovolji, onda je vjerojatno prost. I što više prost testova prođe, to je veća vjerojatnost da je takav broj N prost. I ovisnosti o tome koliko sigurni želimo biti da je N prost, toliko ćemo takvih testova primijeniti. Dakle, već sam spominjao kako bi to radili po definiciji školski, to je sasvim nezadovoljavajuće za brojeve sa preko možda 20 znamenaka, već to dijeljenje sa svim brojevima od 2 do korijen iz N. Pa čak i da ne dijelimo sa svima, nego sa prostima, ako nam je tablica prostih brojeva dostupna, je vrlo neefikasna. Dakle, kako se, na čemu se baziraju svi testovi? Baziraju se na nekim važnim svojstvima prostih brojeva. I to svojstvima koji su laki numerički za provjeru. Prvo takvo svojstvo i zapravo najvažnije takvo svojstvo, jer sva ova druga su nekakve varijacije ovog od čega ćemo mi krenuti, a zapravo ovom kolegiju i završiti s tom temom, je mali Fermatov teorem. Dakle, mali Fermatov teorem je neki teorem koji govori što za proste brojeve vrijedi. Evo, tu i piše, znači ako je n prost, onda za svaki broj koji je relativno prost sa n vrijedi da je b na n minus, na potenciju n minus 1 daje ostatak 1 pri dijeljenju sa n. Dakle, to je tako neko tipično svojstvo, teorem koji kaže ako je broj prost, onda vrijedi nešto. I znači, kako testovi kažu, provjeri ovo za neku bazu B. Ako ne vrijedi, taj teorem koji bi trebao vrijediti za sve proste brojeve, ako ne vrijedi za tvoj konkretan broj, onda taj broj sigurno nije prost. A ako vrijedi, onda pogledaj je li taj teorem ako i samo ako. Ali svi teoremi koji spadaju u te testove, nažalost, nisu ako i samo ako. Dakle, naravno, ima teorema koji će reći broj je prost ako i samo ako vrijedi nešto, ali niti jedan od tih teorema nije jednostavan za provjeru. Neki su možda nešto bolji za provjeru nego sama definicija, ali često su čak i gori od same definicije. Dakle, ovi interesantni i korisni za primjene teoremi svi kažu ako je prosto onda vrijedi nešto, ali obrat ne mora vrijediti. I evo ovaj ovdje odmah se uvjerimo da ne mora vrijediti. Što znači ne mora vrijediti? Da se može dogoditi da je neki broj složen, a da ipak prođe ovaj ovdje test. Dakle, da za njega ipak vrijedi ista ova ovdje relacija. Evo, jedan tipičan primjer je broj 91, za koji se obično kaže da je najmanji složen broj koji izgleda kao da je prost i lako se zabuniti, nekad na kvizu pitaju tako zašto se lako zabuniti, zato što ono što lako vidimo da su brojevi složeni, oni koji su djeljivi sa 2, 3, 5, a ovaj nije ni sa 2, ni sa 3, ni sa 5, nego sa prva dva sljedeća prosta, znači sa 7 i 13, gdje kao baš na prvi pogled ne vidimo, nemamo neko ono, baš jako spretno pravilo za djeljivost sa 13 i sa 7 i ovaj broj svakako je složen, ali jel bi nama mali Fermatov teorem to otkrio? Pa probamo uzeti neku bazu, ajmo reći slučajno smo izabrali broj 3, pa probajmo pomoću broja 3 vidjeti hoće li, što će nam reći mali Fermatov teorem. Izračunamo ovako ili onako, rezultat ispadne 1. 3 na 90 daje ostatak 1 pri dijeljenju sa 91. Dakle, što se tiče baze B, broj 91 se ponaša kao da je prost. Zadovoljava ovo svojstvo koje zadovoljava svaki prosti broj. No dobro, možemo se pitati, a što da smo izabrali neku drugu bazu? Primjerice 2, to smo možda mogli i prije nam pasti na pamet. Pa ako izaberemo bazu 2,
Ostatak 2 na 90, pridjeljuju se 91, će ispasti 64. Koliki je da je, nije 1. Čim dobijemo da ostatak nije 1, zaključujemo da je broj složen. Dakle, i da nismo znali prije koji su mu faktori, iz ove ovdje kongruencije zaključili bi broj 91 ne zadovoljava ono svojstvo koje svi prosti brojevi zadovoljavaju, znači ne može biti prost, znači mora biti složen. E, i sad znači uvedimo ovakvu terminologiju. Za neparan složen broj n i cijeli broj b koji je s njim relativno prost, ako vrijedi b na n minus prvu da je kongruentno 1 modulo n, onda kažemo da je n pseudoprost u bazi b. Ili kraće, n je psp od b, znači psp je skraćenica od pseudoprost. Evo i sad tu slijede neka jednostavna, a za našu svrhu važna svojstva pseudoprostih brojeva. Dakle, najprije jedan način kako provjeriti je li broj pseudoprost, ako znamo neke činjenice o brojima b i n. Dakle, n je pseudoprost ako i samo ako red od b modulo n dijeli n minus 1. Dakle, što je red? Red je najmanja potencija koja daje ostatak 1. Dakle, to slijedi iz nečeg što se radilo u teoriji brojeva, baš ovakva tvrdnja, samo uz drugu terminologiju je dokazana, znači ako znate koji je najmanja potencija koja daje jedinicu, onda sve ostale su njezini višekratnici. A lagano slijedi iz teorema o dijeljenju s ostatkom, dakle n minus 1 se podijeli sa tim a, dobije se neki kvocijent i neki ostatak. Kad se izračuna b na taj ostatak r, dobije se da i on mora davati isti ostatak, jedinicu, ali a smo rekli da je najmanji takav, pa onda dobijemo kontradikciju. Drugo svojstvo kaže kako se baze u kojima je broj pseudoprost mogu kombinirati. Dakle, posebice da ako pomnožimo dvije takve baze i podijelimo, gdje je to dijeljenje sad znači množenje sa inverzom modulo n, dakle, pomnožimo ili podijelimo dvije takve baze, opet ćemo dobiti bazu u kojoj je broj pseudoprost. To slijedi iz pravila kako se množe potencije jednakih eksponenata. Baze se pomnože, a eksponent prepiše, a isto tako i za dijeljenje. Baze se podijele, a eksponenti prepišu i na kraju dobije se opet 1 puta 1 ili 1 podijeljeno s 1, rezultat je 1. E, a treće svojstvo je sad ono pak najvažnije. Dakle, ako se vratimo na ovaj gornji primjer, dakle, za 91 vidjeli smo ima baza koje su na neki način dobre i koje su loše. Sad pitanje na koju svrhu gledamo, koje su dobre ili koje su još loše, ali svakako ima onih za koje je broj pseudoprost i ima onih za koje broj nije pseudoprost. I sad recimo da radimo s brojem koji je složen, mi bi htjeli nekako njega prepoznati da je složen. Uvrstimo jedan broj, ispadne rezultat 1. Uvrstimo drugi broj, ispadne rezultat 1. Pitamo se sad koliko brojeva treba uzeti pa da bi sa razumnom vjerojatnošću mi tu nešto mogli zaključiti. Dakle, vidjeli smo ovdje, vrlo brzo smo nabasali na broj koji ga je razrotkio. To se još kaže da je svjedok njegove složenosti. Pitanje je sad koliko ima takvih svjedoka složenosti. Kad bi bio samo jedan, onda za veliki broj u toj hrpi mogućih baza pronaći taj jedan bio bi velik problem, vjerojatno teži nego broj ispitati po definiciji je li prost ili nije. A ako ih pak ima puno, onda se možemo nadati da slučajno birajući baze koje u ovom našem slučaju dvi izabrali, jedna se pokazala kao prava. Dakle, pitanje je može li se dogoditi da ima takvih baza koje su svjedoci složenosti, ali da ih ima jako malo. I svojstvo 3 kaže da ne može. Dakle, ako imamo barem jedan svjedok složenosti, dakle, barem jedan broj za koji nije zadovoljena relacija zvjezdica, onda ih ima barem pola mogućih baza, ima to isto svojstvo. Dokaz je jednostavan i sličan se dokaz pojavljuje i u različitim modifikacijama ovog pojma pseudoprostih brojeva, a govori o tome da kad imate na svakoj, tako reći, dobroj bazi, jedna loša ju pokvari i dobijete novu lošu bazu. Znači, ako bi ove bile
ako imate S baza koje su sve dobre, znači za koje vrijedi relacija zvjezdica, i imate barem jednu za koju ne vrijedi relacija zvjezdica, onda množeći ove dobre sa ovom jednom lošom, dobit ćete barem S takvih loših baza, dakle one koje ne zadovoljavaju zvjezdica. Znači, onih koje ne zadovoljavaju zvjezdica mora biti barem onoliko koliko ima onih koji zadovoljavaju relaciju zvjezdica. Znači, barem pola baza će biti svjedoci složenosti. E, i sad gdje je problem? I zašto ovdje nestaje ovo poglavlje u skripti, niti u knjizi, i zašto će se o tome govoriti na drugom kolegiju? A zato što ovo svojstvo 3 ima jedan vrlo nekako neželjeni uvjet. Ali uvjet je stvarno nužan. Pokazuje se da je nužan. Dakle, bilo bi vrlo lijepo kad bi tu pisalo uvijek, bez ikakvih pretpostavki, bez ovog početka ovdje. N ne zadovoljava zvjezdica za barem pola mogućih baza B. Onda bismo imali izvrstan test složenosti. Ali ovo vrijedi samo uz ovu ovdje pretpostavku, i to ne zbog toga što bi kao bilo lakše dokazati ako to pretpostavimo, nego bez te pretpostavke ova tvrdnja 3, teorema 4.1 uopće ne vrijedi. Ajmo reći nešto sada o tome. Dakle, najprije, ako pretpostavimo da je ta pretpostavka zadovoljena, dakle, onda nam ovo svojstvo gore kaže da barem pola baza će biti svjedoci složenosti. Znači, testiramo jednom, testiramo drugi put, testiramo treći put, testiramo k puta. U svakom koraku vjerojatnost da je broj složen je manja od jedne polovine. Ako k puta prođe taj test, vjerojatnost da je složen je manja nego 1 kroz 2 na k. I ako k izaberemo dovoljno velik broj, recimo 30 je sasvim dovoljan broj za skoro svaku primjenu, 30 puta ispitamo ovaj ovdje test, ako ga barem jedan puta padne, znamo da je složen, ako svaki put ga prođe, znamo da je vjerojatnost da je složen vrlo, vrlo mala, za praktičnu svrhu zanemariva, i za praktičku svrhu mi možemo uzeti da je taj broj prost. E, ali sve ovo vrijedi uz pretpostavku da postoji baza za koju ne vrijedi zvjezdica. I sad je pitanje, može li se ta pretpostavka ukloniti, i tu se pokazuje, pomalo neočekivano, ali poznato već stotinja godina, da postoji brojevi koje ovakav, složeni brojevi koje ovakav test ne može otkriti. Dakle, složeni brojevi koji se po svemu što piše u ovom poglavlju ponašaju sasvim kao prosti brojevi. Dakle, nema svjedoka njihove složenosti. Takvi brojevi se zovu Carmichaelovi brojevi. Dakle, to su brojevi za koje ova relacija vrijedi za bilo koji broj koji je s njima relativno prost. I poznato je da takvih brojeva ima, čak da ih ima i beskonačno mnogo. Dakle, ovaj problem nije zanemariv. Najmanji među tim brojevima je broj 561 i vidite da je složen, očito, dijeljiv je sa 3, dakle to je 3 puta 11 puta 17. Na neki način izgleda tipično, znači zna se da mora biti takav broj kvadratno slobodan, znači kada se rastavi na faktore, svi dođu s potencijom 1, da mora imati barem 3 prosta faktora, kako ima i ovaj ovdje, i nadalje ima jedan spretan kriterij kako je ispitati je li broj Carmichaelov, a to je da za svaki njegov prosti broj P vrijedi da P minus 1 dijeli N minus 1, znači u našem slučaju 2 i 10 i 16 trebaju dijeliti broj 560, što se sve lako provjeri da je točno. Znači, ovo je stvarno Carmichaelov broj i takvih brojeva ima beskonačno mnogo. Znači, ovo je dobra ideja i u nekom trenutku se učinilo kao da rješava sasvim problem zadovoljavajuće, međutim, postoji problem tih Carmichaelovih brojeva. I u sljedeća dva poglavlja u skripti možete vidjeti dva rješenja tog problema. Oba se zasnivaju na tome, dakle, opet krenemo od malog Fermovog problema, teorema, pogledamo ovu ovdje kongruenciju i uočimo da taj naš broj n, znači mi se pitamo je li broj n prost ili nije. Čim se to pitamo, broj n je neparan. Niko se za paran broj neće pitati je li prost ili složen. Dakle, čim dvojimo o tome je li prost ili složen, n je sigurno neparan, pa je n minus 1 sigurno paran. Dakle, ovdje piše neka parna potencija broja B. Recimo da je N101,
pa da je tu piše B na stotu. Kad tu piše parna potencija, iz nje je lako izvaditi drugi korijen. Jednostavno, taj eksponent podijelimo s 2. Znači, pisalo je B na 100, pa sad će pisati B na 50 na lijevoj strani. I sada se zapravo pitamo, a što bi onda trebalo stajati na desnoj strani? Na desnoj strani bi trebao stajati neki broj koji kad se digne na kvadrat daje ostatak 1 modulo n. I sad tu dođe važno svojstvo prostih brojeva, jer naravno bilo kakvih brojeva. Mi znamo koji brojevi na kvadrat daju 1. 1 i minus 1, ali pitamo se ima li i drugih. E, ako je n prost, onda nema drugih. Ako p nije prost, onda ovisno o tome kakav je, prost takvih brojeva može biti više, može ih biti i puno. Ali ako je broj prost, onda kod korijenovanja tu se može pojaviti samo 1 i minus 1. I sad u ovisnosti o tome kako tretirati tu jedinicu i minus jedinicu, u nastavku skripte možete naći dvije metode koje popravljaju ovu, dakle skoro je sve isto, sam test je na kraju isti, osim što uz tu modifikaciju više nema analogona Carmichaelovih brojeva. Dakle, ne može se dogoditi da broj prođe i ovaj i taj mali dodatak za svaku bazu B. Evo, di sam, što sam, ja bi vama još da zadatke za pluseve, pa da to onda bude sve za danas, a idući put će onda biti riječ o kriptoanalizi RSA. Dakle, tu smo, to će biti, jesmo dokvršili ovo prethodno. Jesmo. Pa, znači, sljedeći put krećemo s ovim, a zadatak za vas se tiče ovih pseudoprostih brojeva kojima je sada bilo riječi. I ja bi trebao sada podijeliti ovaj ekran, što nadam se da jesam. Dakle, zadatak za vas je sljedeći. Za prirodan broj n, a n piše dolje, treba naći dvije baze, obje veće od 1, a manje od n minus 1, relativno proste sa n, kako piše u definiciji pseudoprostosti, tako da je n pseudoprost u jednoj bazi, a nije pseudoprost u drugoj bazi. Dakle, za svaki od ovih n-ova treba naći jednu bazu u kojoj n je pseudoprost i jednu bazu u kojoj nije pseudoprost. N-ovi su, prvi je 15, drugi je 21, treći je 25, a četvrti je 35. Pa evo koji obično zapišite rezultat, a rezultat su znači dva broja. Jedan u kojem je pseudoprost i jedan u kojem nije pseudoprost, a zadovoljavaju ove uvjete koji tu pišu. Napišete u chat, ja ću otvoriti. Danas mi sve nekako čudno funkcionira. Evo, otvorio se.